Poštovani gledatelji, dobrodošli u Južnu tribinu. Održan je četvrti dubrovački triatlon Earth Sea Fire i ima puno razloga za slavlje za dubrovački triatlon. Dakle, plivalo se u Luci Dubrovnik, potom bicikliralo do Komolca i na kraju se trčalo po Gruškoj rivi. Bile su dvije kategorije, jedna je olimpijski triatlon koja se sastoji od 1,5 km plivanja, potom 40 bicikliranja i 10 trčanja. Tu je rasturio naš Dubrovčanin Željko Cota, inače član triatlon kluba Split, koji je oborio rekord staze i odradio tu distancu za sat 59 minuta i 49 sekundi. A odmah desetak minuta nakon njega u cilj je ušao u tom olimpijskom triatlonu Goran Pulig, član triatlon kluba Dubrovnik. Veliko slavlje za njih, ali veliko slavlje i u sprint triatlonu koji je upola kraći od olimpijske distance, točnije 0,75 plivanje, 20 bicikliranje i 5 trčanje. Korčulanka Carmen Fabris, koja nastupa pod triatlon klubom Dubrovnik, ostvarila je zlato, odnosno ostala je prva u ženskoj konkurenciji u sprint triatlonu, a treća je još jedna članica triatlon kluba Dubrovnik, Lucija Barač. Evo reportaže. Zipao.
Welcome, John. What a fantastic performance. Second out on the water, first into G2, and first across. Oh, I loved it. I mean, it's a spectacular place to do a race. It's just pretty. The temperature was amazing. We're used to cold weather in the UK, so to come here in the sunshine in October and race around a spectacular place like this was awesome. Is it too hot for you to do a triathlon today? Because you're from United Kingdom, you said it's mostly rain or cloudy there. It's always cold and wet in October in the UK, but it's not too hot. No, it was nice. It was a nice temperature, and the water temperature is perfect here. It's like 21 degrees, I think Daniel said at the beginning of the race. So that cools you down a little bit, and yes, it's perfect. The run was hard, just because it's the last discipline, right? And the temperature was going up all the time, so the run was hard. But it was just a good race. The drink stations were enough, and I did the sprint distance, so it was a little bit shorter. I wouldn't want to be doing the Olympic distance today. Thank you very much. Thank you. Carmen, čestitke. Nekad nije lako biti branitelj naslova jer ima određeni pritisak na leđima. Je li bio prije utrke? Da, i to jako, pogotovo kad mi dođe podrška i moji skočila i sve, i dođe jako puno ljudi, prijatelji, mislim domać teren, sve. Tako da bude malo, ali da se primiriti. Lani je bila puno manja konkurencija nego ove godine. Jesi li mislila da ćeš obraniti titul? Kakve su bile ambicije u utrke? Iskreno nisam čak ni očekivala, ali ima puno stranih za koje, za još Hrvatske recimo čuješ tu i tamo pa kao znaš kakav je ko, ali opet kad čuješ neke strance dolaze nije ti sve jedno, pogotovo svi su stari, ja sam najmlađa natjecateljica, tako da definitivno nije mi bilo baš. Kakva je bila staza danas u sve tri etape, je li bilo vjetra, je li bilo nekih poteškoća, kako si odradila? Bilo je malo vjetra na bicikli, tako da to je bilo teže i promijenili su stazu trčanja, odnosno na prošle godine, tako da malo je bilo zeznuto, ti svi okreti, ali bilo u redu. Kako se sada osjećaš, ima li umora i koliko si se pripremala za ovo? Sad sam odlično, nema umora kad je sve gotovo, pripremala sam se u Puli jer sam se prebacila na faks tamo, tako da sam tamo s triatlonskim klubom se pripremala nekih dva tjedna baš full, ali preko cijele sezone ljetne sam trenirala, tako da eto, nije bilo toliko teško. Ideš li sada na neki zasluženi odmor ili ima već neko natjecanje u skorije vrijeme? Sad slijedi odmor, pauza od triatlona, ali je gotova triatlonska sezona nažalost, ali ubrzo opet sve počinje. Što jedan triatlonac onda radi zimi? Pa pretežno se priprema, tu skuplja kilometre, recimo na bicikli, plivanju, trčanju i tako, što želi, što može, popravlja tehnike i tako, da se usavrši sve. I dam još jedan komentar. Imaš iskustava s natjecanjima, na sve ovo, kakav je zapravo dubrovački triatlon? To sam uvijek hvalila, znači definitivno najbolji, dok na koji sam ja išla, organizacija je super. Ima jako puno stranih natjecatelja s kojim smo pričali, zato što mi dan prije utrke imamo organizirano plivanje i trčanje. I pričali smo, jako puno ljudi je ovdje došlo da radi svoj prvi triatlon nikad i definitivno smatram da je to odličan izbor i da se stvarno isplati duž. Hvala puno i čestit košer. Hvala vama. Jako zadovoljan, evo prvi put službeno nastupio na olimpijskom formatu, znači duplo dulje od prošle godine. Htio sam nekakav malo izazov za ovu godinu, pa eto, dobro je prošlo. S obzirom da si rekao da je ovo prvi službeni olimpijski triatlon, jesi li očekivao prvo mjesto ukupno pored?
Pa mislio sam da ću na podij, konkurirati za podij. Nisam mogao ništa na ovoj stazi ni brojiti koliko će ostati na kraju vrijeme. Ali na kraju, evo, prvo mjesto, zadovoljan, nemam šta reći više. Zadovoljan je malo reći. Kakva je bila staza? Lani si je trčao, ali ove godine duplo veća ruta. Da, duplo veća ruta, ali plivanje bilo je jako puno bolje ove godine, znači poboljšao sam i također bicikla. Dok je trčanje također bilo jako brzo i vremenski uvjeti su nas dobro su nam došli. Erupcija oduševljenja u cilju. Je, tako je. Vrlo zadovoljan svojom izvedbom i nadam se da ću ovo ponavljati dalje i iduće godine. I tako. Ide li odmor ili nastavljaš trenirati? Pa sad ide mali odmor od natjecanja i nekakvih strukturalnih treninga. Pa ćemo krenuti za 2 tjedna sa planom i programom za iduću godinu. Ladies and gentlemen, these are your top three women in the sprint race at Earth, Sea and Fire Triathlon Dubrovnik 2022. A evo, mogu reći da 4. Dubrovački triatlon uspješno završava, evo, upravo smo pri kraju sa zadnjim natjecateljima. Nešto samo što je rekord staze ostvaren, nego je ovaj i rekord onaj broj sudionika ostvaren danas isto tako. Preko 213 je bilo prijavljenih. Po oficijalnim rezultatima večeras ćemo vidjeti ko je sve završio i ko je sve uspio odraditi dobar rezultat. Svakako imamo ovaj pobjednika iz doma, Carmen Fabris na sprint triatlonu, i imamo Željka Cotu na ovaj olimpijskom triatlonu. Tako da ovaj, veseli nas to, organizacijski bilo odlično. Zahvaljujemo svima na razumijevanju, zatvorili smo malo promet danas popodne, ali nadam se da su naši sugrađani uživali lijepom vremenu, malo prošetali, da nisu samo u autima i tako dalje. Znači, 4. triatlon Dubrovnik završen uspješno i evo, veselimo se dogodino još jednom događaju. Čestitke svim triatloncima i od nas, čestitke i organizatorima za još jedno odlično izdanje Dubrovačkog triatlona. Idemo se kratko odmoriti pa se vraćamo u naš studio. Tema je judo. Evo nas natrag u našem studiju, sada malo o judu i svjetskom prvenstvu koje se održalo u uzbekistanskom Taškentu. Nastupile su naše dvije predstavnice, Iva Oberan iz Župe Dubrovačke te Petronjela Pavić iz judo kluba Dubrovnik 1966. Obje imaju itekako razloga za slavlje. Petronjela je zaustavljena u prvom krugu, no zaustavljena je od trostruke osvajačice olimpijske bronce Majre Aguiar, Brazilke. S druge strane, Iva Oberan je u svojoj kategoriji do 63 kg ušla u najboljih 16, no izgubila je u borbi za četvrt finale od Kanađanke Katrin Pinard i ona je aktualna osvajačica bronce u svojoj kategoriji na olimpijskim igrama. Evo njihovih dojmova i dojmova njihovog trenera i člana stručnog stožera Hrvatske judo reprezentacije Matea Semiza.
moj debitantski nastup na svjetskom prvenstvu. Prije svega sam zapravo sretna i ponosna na sebe što sam uopće dobila priliku nastupati na tako velikom natjecanju. A kad pogledam sad, mogu biti zadovoljna kako je to se zapravo prošlo. Čak ostaje mali žal za tom borbom za četvrtfinale, zato što mislim da nisam napravila tu greškicu, da sam mogla proći i dalje. Međutim, to je toliki nivo natjecanja da svaka greška se zapravo plaća. Evo, ja sam ostala u parteru sa protivnicom koja je izrazito dobra u parteru i uspjela mi je plasirati polugu, tako da nisam prošla u četvrtfinale, što automatski znači prekid zapravo natjecanja, odnosno da nemam više borbi. Tamo su bila neka od najboljih imena u svjetskom džudu. Kakav vi osjećaj biti na takvom natjecanju? Tamo su bila najbolja imena svjetskog džuda. Pa evo, kao što sam rekla, stvarno sam presretna bila što sam uopće dobila priliku nastupati na takvom velikom natjecanju, ali zapravo sam sad tek svjesna da pripadam u taj svjetski vrh. Evo, ja se sad nalazim na 31. mjestu svjetske ranking ljestvice. I zapravo samim time, što je, ja vam reći, neki cilj do kraja godine, ostati u prvih 36, budući se na kraju godine održava Masters turnir koji okuplja 36 najboljih iz svake kategorije. Tako da je sad evo cilj ostati u tih 36. Imam još dva natjecanja do toga, to je sljedeći vikend Grand Slam u Abu Dhabiju i onda dva tjedna nakon Grand Slam Baku. Kakav je bio osjećaj nakon prve pobjede na svjetskom prvenstvu? Pa kad sam vidjela ždrijeb, znala sam da mogu, nisam poznavala tu protivnicu Korejku prije, nismo se nikad borile, što od meni zapravo paše. Ja više volim sa nepoznatima se boriti. Bila sam spremna i u glavi, što je zapravo dosta bitno. Znala sam ako to prođem da ću ići na Kanađanku koja je bila, na kraju je ona bila u finalu, bila je druga nositeljica, olimpijska bronca i htjela sam se s njom boriti, htjela sam vidjeti zapravo kako se nosim s najboljima. Tako da kad sam pobjedila prvu borbu s onom, to mi je dalo neku dodatnu motivaciju, vjetar u leđa i vidjela sam da zapravo mogu, da sam dosta spremna. Rekao bi čovjek kad se sporta švati sa svjetskog prvenstva ide odmor i uživanje, ali evo, vidimo trening. Pa nema trenutno odmora jer kao što sam rekla, Masters se održava krajem godine koji okuplja 36 najboljih u kategoriji. Ja sam trenutno 31. a međutim ima još natjecanja, sve se to može izmijeniti, tako da ja imam još dva natjecanja na kojima se skupljaju dodatni bodovi. Evo, sljedeće već idući tjedan, tako da stvarno nema vremena za odmor. Možemo li najaviti ta dva natjecanja? Dakle, gdje ideš i koja su natjecanja? Znači, sljedeći tjedan idem na Grand Slam u Abu Dhabi i dva tjedna nakon Grand Slam Baku. Prva borba na prvom svjetskom prvenstvu tvom, džudašica koja ima tri olimpijske medalje. Kakav je bio osjećaj kad si saznala protivnicu uopće? Pa, s obzirom sam se susrela već sa njom na Grand Prix u Zagrebu prije 2-3 mjeseca kad je bio Grand Prix. Znala sam, namo reći, što me očekuje. Znala sam da je jako kvalitetna džudašica, da ću mora dati sve od sebe 300% da će postoji šansa da je pobjedim. Iako to je judo, tako da se sve može dogoditi, nije nemoguće. Niko nije nemoguć za pobjediti, tako da sam znala da ćemo morati jako dobro se pripremiti sve, ali da uvijek postoji šansa. Ali eto, prva borba. Postala je svjetska prvakinja po treći put, tako da stvarno nemam riječi, ne mogu ništa, ne mogu žaliti nešto previše, a da i eto, događa se. Je li bilo malo treme, ipak svjetsko prvenstvo, najbolji džudaši su tamo, kako si se osjećala? Pa je, bilo je treme, mislim ipak prvo seniorsko svjetsko prvenstvo, pogotovo još ta prva borba, znala sam da će biti teška borba, tako da je prala mi malo trema, ali opet kad suđena tatami sve to prođe i samo ti u glavi borba i koncentrira se na borbu, tako da bude okej. Kakav je bio osjećaj biti tamo? Evo, trener nam je rekao, bilo je super biti Hrvat tih dana, jer vjerujem da si razgovarali sa Barbarom i sa Larom, veliki uspjeh našeg džuda. Je, stvarno je bilo dan prije, njih dvije ušle u finale i ispisale povijest, Barbara kao dvostruka svjetska prvakinja, Lara kao ušla u finale s 21 godinu, tako da stvarno velika čast i jako mi je bilo drago što sam bila tamo, što sam ih mogla podržati i što sam bila dio te atmosfere i dio cijele te priče. Smatraš li da smo postali judo velesila, pogotovo u ta ženska reprezentacija?
Pa mislim da smo sigurno na dobrom putu, da sad sigurno nas malo više primjećuju kao naciju, kao državu, njih dvije pogotovo, njih dvije kao svjetskom vrhu, pogotovo što su u istoj kategoriji, tako da stvarno mislim da je to neko pisanje povijesti i da će sad malo ljudi više primjećivati Hrvatsku kao džudašku državu. Evo, imaš natjecanja još u najavi, treninzi su tu, a moraš ići na fakultet. Spavaš li ti kako? spavam, da. Imamo sad za dva tjedna Europsko prvenstvo u 23, iza toga Grand Slam Baku, tako da malo spavam, malo manje, ali stignem. Svaki put prvo naglasi da je veliki uspjeh biti dio reprezentacije, nastupi na samom svjetskom prvenstvu, to je vrhunac karijere, a naravno treba nešto i napraviti. Evo, ovom prilikom je Iva bolje prošla, slobodna prvog kola, nakon toga dobila jednu nezgodnu Koreanku, a potom je išla na Kanađanku koja je nakraj ušla u finale, ali lijepo je radila, zadovoljna sam s izvedbom, naravno bi bio zadovoljni da je bila i pobjeda, ali sve u svemu jako dobar nastup Ive. Petrunjela nažalost je naletla na džudašicu koja s jedne strane ni ne paše svojim stilom, a s druge strane to je jedna najvećih džudašica uopće s svojim rezultatima, evo već je treći put osvojila naslov svjetske prvakinje, uz to ima još tri olimpijske medalje i dvije svjetske bronce, radi se zaista veliku džudašici. Taj dan je bila najbolja u kategoriji, ali evo, Petrunjela je dala sve od sebe i s time treba biti zadovoljan i okrenuti se dalje prema mlađem seniorskom prvenstvu Europe. To su borbe na kojima su one dobile puno na iskustvu, jer svjetska smotra je nešto gdje su najbolji svjetski džudaši. Tako je. Sigurno da ovo svjetsko prvenstvo će jako puno značiti kao iskustvo, a i za samopouzdanje, jer one su vidjele tamo da su konkurentne, da su dio kreme svjetskog džuda i ja vjerujem da će im to značiti u sljedećim natjecanjima. Hrvatsko finale je bilo tamo, dakle Barbara Matić i Lara Cvjetko. Jesmo li mi uopće svjesni koliki je to uspjeh hrvatskog sporta s obzirom na konkurenciju u njihovoj kategoriji i zemlje s kojima su njihove protivnice, odnosno zemlje kojima dominira judo. Kako je to sve bilo tamo pratiti? Pa mislim da je bilo je u Taškentu te dane lijepo biti Hrvaci, su prilazili čestitelj. Hrvatska na kraju u konkurenciji 100 zemalja završila peta po rezultatima, što je ogroman uspjeh. Zna se da je judo najkonkurentniji olimpijski sport. Što se tiče same Barbare, ja mislim da ona s ovim uspjehom spada u sam vrh najvećih hrvatskih sportašica uz bok Blanke Vlašić, Janice Kostelić i Sandre Perković, jer dvostruka je svjetska prvakinja, jako zahtjevnoj konkurenciji, a ja mislim da ona ima još puno toga za reći. Jesmo li mi pomalo, može li se reći da smo mi zemlja džuda? Pa zasigurno jesmo. Džudo je jedan od najmasovnijih sportova u Republici Hrvatskoj prema istraživanju Hrvatskog olimpijskog odbora. Ja mislim da je među 4-5 najmasovnijih sportova i rezultatski sigurno. Evo, već imamo i 3 svjetske medalje u zadnjih par godina, redovito se vraćamo s evropskih prvenstava, ove Grand Prix-ove, Grand Slam-ove i mlađe uzraste da ne spominjem. Ženska naša reprezentacija je sigurno jedna od najjačih reprezentacija u Europi, pa možda i u svijetu. Evo, rekla nam je Iva, pa da nam vi to malo najavite. Nema odmora, već jedan Grand Prix idući tjedan. Koja su sve natjecanja u najavi, gdje idete? Pa je, imamo Grand Slam Abu Dhabiju, nakon će Iva nastupiti, to je u planu i u programu. Nakon toga imamo Evropsko mlađe seniorsko prvenstvo u Sarajevu, na kojem evo, imamo tu sreću, zadovoljstvo da 4 člana našeg kluba su izborili nastup. To su Luka Anđela Violić, Josip Bulić i Petrunjela Pavić, aktualna vice prvakinja Evrope mlađe seniorska, koja će tamo braniti medalju. I vikend poslije toga imamo nastup na Grand Slamu u Baku, gdje će nastupiti Petrunjela Pavić, Iva Oberan i Anđela Violić. I onda je to u stvari to za ovaj dio godine, s tim da vrlo vjerovatno da Ivo očekuje nastup na Mastersu, to je najbolji 36 džudaša na svijetu u Jeruzalemu krajem prosinca. Treneru, jesu li ovo budući olimpijci? Pa ja se nadam.
Čestitke Ivi Petrunjeli i od nas za nastup i debi na svjetskom prvenstvu. Biće još medalja, vjerujemo, a nadamo se kako će to biti i na olimpijskim igrama. Hvala i vama što ste bili s nama u emisiji Južna tribina. Gledajte nas ponovno sljedećeg ponedjeljka u isto vrijeme. Doviđenja.